Vukovarski veslački maraton u svojoj srži ima čuvanje uspomena na žrtvu iz Domovinskog rata. Započeo je 2004. u časti spomena osnutak Vukovarske 204. brigade i 32 poginula i nestala člana veslačkog kluba. Sve do danas nastupilo je na ovim maratonima preko 1000 veslača u 300 različitih posada iz 42 različita kluba, tako da iznimno smo ponosni na ove dosadašnje rezultate. Pokušavamo ovaj maraton graditi iz godine u godinu što više, da nas posjećuje što više ekipa iz svih država. Ove godine na maratonu nastupa ukupno 22 ekipe, 18 ekipa vesla na maratonu od Vukovara do Iloka, a 4 ekipe veslaju utrku 32 hrabra, odnosno utrku od Vučedola do zgrade Hrvatskog veslačkog kluba Vukovar u duljini od 5 km. Utrku je svečano otvorio gradonačelnik Penava. Nešto što je prije svega u tradiciji kluba, koji je najstariji klub na području grada Vukovara, dakle od 1912. godine, govorimo o 111 godina dugoj tradiciji, klub koji je tijekom svoje povijesti tri puta bio razrušen i zapaljen i dizan poput Feniksa, koji okuplja, evo vidite koliki broj i sportaša i generacija i Vukovaraca koji su u njemu zapravo utkali svoj život. Danas je izuzetno lijep dan i drago mi je vidjeti, budući sam sam nekoliko puta bio sudionikom ovog maratona, poglavito u tim prvim godinama, da je tu puno se okupilo i prijatelja i vrhunskih veslača i selektora reprezentacije. Ova već tradicionalna utrka tu je kako bi stvorila cjeloživotne veze između ovih ljudi, kaže gradonačelnik. Ovu utrku i ovaj maraton smo posvetili davnih godina 32 članova našeg kluba koji su poginuli u Domovinskom ratu, ali lijepo je vidjeti da dolaze nove generacije i da se stvari vraćaju na svoje mjesto, jer to je jedini način kako im se zapravo sa puninom života i radošću možemo odužiti za žrtvu koju su dali. Posade su ove godine iz raznih krajeva Hrvatske, od Dubrovnika, Metkovića, Splita, Makarske i Osijeka, pa i iz BiH.